Dobar dan, lijepi pozdrav svim sudionicima projekta Prevencija i liječenje demencije. Ja sam Marijana Kunštek, profesorica psihologije. Radim u specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju Krapinske Toplice. Evo, koristim priliku sad, obzirom da je moj radni vijek počeo u Humu, da pozdravim sve moje drage Humčane. Uvijek se lijepo vratiti na Hum. Obzirom da ste u prijašnjim predavanjima kolegice Gordane Kamenečki mogli čuti o tome kako demencija utječe i na emocije i na kognitivne sposobnosti, ja ću se danas osvrnuti na socijalne sposobnosti. Dakle, promjene koje donosi proces starenja, kao što su odlazak u mirovinu, funkcionalna nesposobnost, financijska ovisnost, socijalna isključenost, gubitak bliskih osoba i slično, zapravo rezultiraju potrebom starih ljudi za potporom obitelji i šire zajednice. To je ujedno i populacija koja najčešće oboljeva od demencije, kao što ste čuli i u prijašnjim predavanjima. Kognitivna oštećenja obično su praćena pogoršanjem emotivne kontrole, socijalnog ponašanja i motivacije. No, ajmo malo vidjeti što su to zapravo socijalne vještine ili sposobnosti. Često možemo u nekom razgovoru ili u medijima čuti za pojam socijalne vještine, a to su zapravo sposobnosti prilagođavanja i pozitivnog ponašanja koje omogućuju osobama da se uspješno nose sa zahtjevima i izazovima koje pred njih stavlja svakodnevica. Najveće posljedice psihičkih i mentalnih poremećaja osjećaju se u području tog socijalnog funkcioniranja osobe. Zašto je tome tako? Ljudi su socijalna bića i streme interakciji s drugima. Od pradavnina ljudi su zapravo živjeli u nekoj zajednici i u prapovijesti zapravo je ta zajednica, odnosno fizički opstanak čovjeka, ovisio o zajednici. Nedostatak socijalnih odnosa također ima štetne posljedice na mentalno zdravlje. Evo, možemo kao poveznicu uzeti i ovu situaciju pandemije, kada smo zapravo prisiljeni biti u nekakvoj samoizolaciji i često znamo reći i sada kad smo bili u samoizolaciji, a i prije kad smo duže vrijeme proveli sami, da zapravo više ne znamo razgovarati s ljudima ili se ne možemo sjetiti nekih riječi u razgovoru. Međutim, za neke osobe socijalizacija nije lagana jer imaju manjak socijalnih vještina ili se ne osjećaju ugodno u socijalnim interakcijama, što je slučaj i kod osoba oboljelih od demencije. Lista socijalnih vještina je zapravo jako dugačka. Većina nas nije ni svjesna što su to socijalne vještine. Smatramo ih dijelom naše svakodnevice. Zato ću ja vas sad zamoliti da se pokušate sjetiti i izgovorite ih na glas, obzirom da vam nisam na početku rekla da pripremite papire, ako sad možete, evo, pripremite papire i olovke. Ali ovako se probajte sad na glas sjetiti što više socijalnih sposobnosti. Evo, ovdje možete vidjeti konkretne primjere nekih socijalnih vještina. U prvom stupcu su setovi vještina, u drugom stupcu je svrha tih setova vještina, a u trećem stupcu su konkretni primjeri socijalnih vještina vezano za setove vještina. Pa tako u osnovne vještine koje za svrhu imaju osnovnu socijalnu interakciju spadaju kontakt očima, održavanje prikladne udaljenosti od drugih, to je ono da vam neko ne ulazi u osobni prostor, na primjer kod čekanja u redu na blagajni, razumijevanje gesta i izraza lica, dok u set interakcijskih vještina koje za svrhu imaju uspostavljanje odnosa i interakciju s drugima, spadaju započinjanje i završavanje razgovora, vođenje razgovora, izmjenjivanje u razgovoru, biranje prikladnih tema za razgovor s drugima, samo predstavljanje, asertivna komunikacija, interakcija s autoritetima i rješavanje sukoba. Vrlo važan set emocionalnih vještina ima za svrhu razumijevanja sebe i drugih. Neki konkretni primjeri bili bi prepoznavanje vlastitih i tuđih emocija, dakle da prepoznate kada je neko tužan, a kada je neko sretan. Pokazivanje empatije, razumijevanje neverbalnih znakova tijela i izraza lica, te prepoznavanje može li se nekome vjerovati.
u kognitivne vještine koje za svrhu imaju izgradnju i održavanje kompleksnih socijalnih interakcija spadaju razumijevanje normi i pravila, odlučivanje, samouvid, socijalna percepcija te iskazivanje situacijski primjerenih ponašanja. Evo ovdje je kratak upitnik gdje vi zapravo možete procijeniti svoje socijalne vještine. Dakle, vaš zadatak je da pročitate navedene primjere socijalnih vještina, ja ću ih pročitati s vama, i procijenite da li se one odnose na vas ili ne. Znači, kod svake navedene tvrdnje zaokružite je li ona za vas točna ili nije. Nakon što to napravite, označite s kojom tvrdnjom imate najveći problem, a s kojom najmanji u svakodnevnom funkcioniranju. Pa evo krećemo sa tvrdnjama. Gledanje u oči tijekom razgovora. Da ili ne. Smiješanje prilikom pozdravljanja s nekim. Rukovanje prilikom susreta s nekim. U ovom slučaju uzmite u obzir da sada se ne smijemo rukovati, ali nekad smo to mogli raditi. Korištenje pravog tona i glasnoće glasa. Koketiranje. Izražavanje svojeg mišljenja pred drugim ljudima. Opažanje tuđih emocija i izražavanje empatije. Te prikladne emocionalne reakcije. Naprimjer, plakanje kada se nešto tužno dogodi i smijanje kada netko kaže nešto smiješno. Dakle, sada zaokružite ili označite tvrdnju s kojom imate najveći problem. To ujedno znači da bi na toj socijalnoj vještini trebali poraditi. Ukoliko imate više odgovora da, odnosno više ste tvrdnje označili sa da, te vještine su vam zapravo dobro razvijene. Zbog čega su važne socijalne vještine? Pa zato jer socijalno vješti pojedinci imaju bolje mogućnosti nositi se sa nekakvim izazovnim situacijama koristeći različite alate poput kompromisa, uvjeravanja, opuštanja, humora i druge odgovarajuće odgovore, a svi ti odgovori zapravo pridonose očuvanju našeg samopoštovanja. Osobe koje nemaju socijalne vještine ili imaju manjkave socijalne vještine zapravo imaju ograničene izbore prilikom suočavanja s takvom izazovnom situacijom, te će vjerojatno lakše i češće reagirati ili agresivno ili bjegom iz socijalne situacije. To je često zapravo slučaj kod osoba oboljelih od demencije. Socijalne vještine su također jako važne jer su nužne za uspješno međuljudsko funkcioniranje, odnosno snalaženje u ljudskom društvu. Također su potrebne za donošenje odluka i rješavanje problema, kreativno i kritično mišljenje, komunikaciju i međuljudske odnose, svijest o sebi, nošenje s emocijama i uzrocima stresa. Socijalne sposobnosti su vještine upuštanja u međuljudske odnose sa članovima obitelji, poznanicima, poslovnim suradnicima, prijateljima i ljubavnim partnerima. Verbalna i neverbalna ponašanja spadaju u socijalne vještine koja su društveno prihvaćena i izazivaju pozitivne reakcije drugih ljudi. Kada razvijamo svoje socijalne vještine, zapravo razvijamo sve ono što bi se trebalo govoriti i raditi u interakciji sa drugim ljudima. Poboljšane socijalne vještine, odnosno razvijene socijalne vještine, su i nekakvi načini ispunjavanja društvenih očekivanja. Ono što je najvažnije, socijalne vještine su zapravo glavno oružje za borbu protiv usamljenosti, otuđenosti i zlostavljanja. Evo ovdje je jedan grafički prikaz kako zapravo manjak socijalnih vještina djeluje na različita životna područja, no međutim moram napomenuti da su svi ovi krugovi, dakle svi ovi pojmovi u međudjelovanju.
Dakle, vidljivo je iz grafičkog prikaza da je puno faktora koji pridonose pogoršanju socijalnih vještina, ali isto tako utječu i na ostala područja života. Naprimjer, manjak socijalnih vještina uzrokuje socijalnu izolaciju, a sama socijalna izolacija zapravo djeluje na pogoršanje socijalnih vještina. Iz toga proizlazi da ako tretiramo samo jedno područje kruga, bez tretiranja ostalih, to je besmisleno, odnosno konstantno će se pojavljivati neki novi problemi. Naprimjer, nema smisla naučiti socijalne vještine ukoliko je netko previše anksiozan da bi ih koristio. Ovdje sam vam pripremila jedan dio, isječak iz filma, Zauvijek Alice, na engleskom se zove Still Alice. Između ostalog, isječak je na engleskom jeziku, ali ja ću vam sad ukratko objasniti o čemu se radi. Znači, u filmu glumica Julianne Moore, koja je dobila i nagradu za najbolju glumicu u tom filmu, rano oboljeva od Alzheimera. U ovom isječku ona zapravo se vraća sa trčanja i svojem mužu govori kako je zaboravila da su imali dogovor za večeru s prijateljima. Tu zapravo koristi svoju bolest jer to je laž, u tom trenutku ona nije to zaboravila, ali nadalje mu objašnjava da nije željela ići na večeru jer nije znala kako će se snaći u tom jednom socijalnom okruženju. Dakle, nije znala da li će se sjetiti imena prijatelja, da li će znati nasmijati se na šalu, da li će razumjeti tu šalu. Pa evo, možemo sad pogledati filmić, ja ću zamoliti da se uključi filmić. Alice, where the hell were you? Went for a run. You've been gone for over 2 hours. I was worried about you. Well, then I went to Pinkberry. You went to Pinkberry? Yeah. Well, I hope you enjoyed that because you completely blew our dinner plans. Susan Kirby and her husband? I'm sorry, I forgot. I have Alzheimer's. I texted you, I emailed you. There are ways John, to manage this. I said I was sorry. She's the chair of my department, for crying out loud. I had absolutely no idea where you were if something happened to you. Why didn't you bring your phone? I told you, I can't when I'm running. Why don't you wear a fanny pack? Is it really that inhibiting? Yes. I hate that this is happening to me. I hate it too. But we have to keep the important things in our life going. We have to try, or we're going to go crazy. I know, John. I am sorry, but I don't know what I would have been like at a dinner party. I might not be able to remember names or answer simple questions. I mean, never mind get through an anecdote. I think you're doing great recently. Relative to what? I wish I had cancer. Don't say that. No, I do. I mean it. I mean, I wouldn't feel so ashamed. When people have cancer, they wear pink ribbons for you and go on long walks and raise money, and you don't have to feel like some kind of a social... I can't remember the word. Evo, svakako preporučam, ako ste u mogućnosti, da pogledate cijeli film. I samo u ovom malom dijelu filma možete vidjeti razna područja koja su pogođena bolesti Alzheimera. Dakle, i odnosi u obitelji, i glumica Julianne jasno pokazuje koliko želi izbjeći nekakve socijalne situacije jer se boji kako će u njima reagirati. Vidi se i anksioznost. Vidi se i zapravo koliko su koliko takvi ljudi oboljeli od demencije izražavaju osjećaj bespomoćnosti. Eto. Ono što je dobro je da se socijalne sposobnosti razvijaju i treniraju u smislu poboljšavanja. Tako postoje različiti treninzi socijalnih vještina. Pa su tu najvažnije komunikacijske vještine i one su zapravo uvijek zajedničke svim oblicima programa i svim skupinama. Zatim vještine rješavanja konflikata, vještine stvaranja kvalitetnih odnosa i vještine asertivnosti.
Mi ćemo se danas posebno osvrnuti na komunikacijske sposobnosti i na komunikaciju, budući da je to jedno od središnjih pitanja u radu s osobama kojima je potrebna pomoć. Kratko, komunikaciju možemo definirati kao razmjenu značenja putem obostrano razumljivih znakova. Što to znači? To znači da nije bitno samo ono što pošiljatelj poruke misli da je poručio, nego i kako je to primatelj razumio. Tek onda kada pošiljatelj poruke zapravo razumije kako ga je druga osoba shvatila, zaokružili smo cjelinu smislenog komuniciranja. Kada su u pitanju osobe s demencijom, ovo će zapravo značiti da je zadatak njegovatelja, odnosno pomagača takve osobe, da aktivno istražuje kako ga je osoba s demencijom razumjela i prilagođava se zapravo njezinim načinima razumijevanja. Budući da je demencija progresivna bolest, osobe s demencijom postupno će izgubiti tu sposobnost prilagodbe. Također, osobe s demencijom postupno gube kapacitet stvaranja pretpostavki i razumijevanje tuđih želja, potreba i osjećaja, no ne samo i tuđih, nego i svojih. Iako je nekad tokom života osoba s demencijom imala taj kapacitet, sada se nalazi u, rekla bi, neprilici da su joj za svakodnevno snalaženje u svijetu, ali i sa samim sobom, potrebne druge osobe. Već ste vjerovatno čuli, ali evo kratko da ponovimo, komunikaciju dijelimo na verbalnu i neverbalnu. Verbalna komunikacija se odnosi na sadržaj izrečen riječima. Dakle, ono što bismo od sadržaja komunikacije mogli napisati u obliku riječi koje su izgovorene. Takve riječi koje su izgovorene zapravo nemaju opis. Puno bitnija za svakodnevnu komunikaciju je neverbalna komunikacija i ona čini veći dio same komunikacije. Točan postotak se razlikuje od autora do autora, ali oko 90% cijele komunikacije čini neverbalna komunikacija. U neverbalnu komunikaciju, dakle, ubrajamo i ton glasa, i glasnost, dinamiku glasa, brzinu govora, pauze u govoru, mimiku, odnosno izraze lica, osnovni stav i pokrete i geste rukama, tijelom, nogama, glavom. Sve to čini svakodnevnu komunikaciju. Kao i za osobe koje nisu oboljele od demencije, za komunikaciju s osobama s demencijom bitni je neverbalni dio komunikacije. To je tako zato jer su osobe sa demencijom sve manje sposobne razumjeti motivacije, želje, potrebe i unutarnji svijet drugih osoba, dok se istodobno i njihov svijet mijenja i sužava. Potrebe i načini doživljaja sebe, drugih i svijeta zapravo postaju sve jednostavnije. Postupno osoba s demencijom će biti sve više nesposobna da drugim osobama oko sebe, bilo riječima ili neverbalno, prenese svoje unutarnje doživljaje i potrebe. Tu je važna uloga osoba koje žive sa bolesnikom, odnosno koji njeguju bolesnika, jer će takve osobe, njegovatelji, trebati preuzeti dio tih funkcija na sebe, te manje ili više učinkovito pomagati osobi da iskaže svoje potrebe, svoje želje ili pretpostavljati što se s osobom s demencijom zbiva i koje su njezine potrebe. Dakle. Evo sad ćemo napraviti jednu vježbu neverbalne komunikacije, pa ću zamoliti voditeljicu projekta, Saru Kolar, da nam pomogne u toj vježbi. Vježbat ćemo pantomimu. Evo, možete i vi kod kuće ispred računala dignuti se, probati vježbati s nama. Evo, Sara, molim te, probaj bez govora, dakle pantomimom, objasniti sljedeće rečenice. Želiš li plesati? Super. Bila bi jako sretna kada bi izašli u šetnju. Dobro, evo Sari, to jako dobro ide.
Idemo li u ribolov na obližnje jezero? Dobro, super. Presretna sam što smo uspjeli popiti kavu u miru. Super, super. Evo, zahvaljujem Sari, ona je to super odradila, vjerujem i vi kod svoje kuće pred računalima. Da, neke su rečenice bile jednostavnije za pokazati, a neke su rečenice već bile malo zahtjevnije. Evo, što se tiče neverbalne komunikacije, pripremila sam vam jedan filmić. U filmiću su zapravo prikazani sadržaji neverbalne komunikacije. Filmić je, dakle, glumci su iz serije Prijatelji, vjerujem da ćete ih svi prepoznati. Ja ću usput komentirati koji su to neverbalni, koji dio neverbalne komunikacije su koristili, makar sigurna sam da ćete i vi sami primijetiti. Facijalna ekspresija. Dakle, ovako Ross neverbalno izražava svoj šok. Kontakt očima. Fizički izgled. Iako sami sebe uvjeravamo da nije bitan, zapravo je jako bitan. Ovo je jedna te ista osoba. Spacijalno ponašanje, odnosno ovako, Phoebe pokazuje Rossu da je ljuta na njega. Paralingvistika, visina glasa, zapravo tu se ono što Ross govori kosi sa onim kako se on osjeća. Također paralingvistika. Ton glasa. U različitim situacijama, evo, ton glasa određuje kako se zapravo čovjek osjeća, odnosno kako prenosi svoje osjećaje. Držanje tijela, dakle, odmah možemo primijetiti da im je dosadno. Geste. Dakle,
Joey je sad to krivo upotrijebio. Evo sad ćemo završiti filmić. Jer do kraja se zapravo objašnjavaju ti neverbalni znakovi. Evo, glumci prijatelja su zapravo jako dobro prikazali neverbalnu komunikaciju. Dalje ćemo govoriti o konkretnoj pomoći, odnosno kako vi kao njegovatelji možete pomoći osobama sa demencijom, odnosno u komunikaciji s osobama sa demencijom. Na početku usmjerite pažnju bolesnika. Ne možete mu važne stvari, neke koje mislite da su bitne, govoriti ukoliko bolesnik, na primjer, gleda neku seriju sapunicu na televiziji, već trebate usmjeriti pažnju na ono što govorite, usmjeriti pažnju na sebe. Koristite jednostavna, a ne složena pitanja. Isprekidajte aktivnosti u niz manjih koraka, tako zadaci zapravo postaju izvedivi za osobe sa demencijom. Ohrabrujte bolesnike da ono što mogu raditi zapravo i rade. Nježno ih podsjećajte da učine ono što su zaboravili, te im pomažite u onome što više nisu sposobni učiniti samostalno. Koristite vizualne znakove, to je veoma bitno. Na primjer, kada želite da se počešljaju, pokažite im češalj, ili kada je vrijeme obroku, pokažite im tanjur i pribor za jelo. Premda oni možda neće uspjeti imenovati predmete jer se neće moći sjetiti naziva, oni će znati kako se ti predmeti koriste. Dajte im dovoljno vremena. Kada komunicirate sa oboljelim od demencije, slušajte ga i dajte im vremena da odgovore na neko pitanje. Naglasite važnost onoga što oboljeli može učiniti sam za sebe. Pohvalite ih za to što zapravo i učine sami za sebe. Pripremite osobu na neku aktivnost ili događaj. Primjerice, ako idete na neki obiteljski rođendan, neko obiteljsko okupljanje, prethodno recite bolesniku kuda idete, tko će tamo biti, što pretpostavljate da se može desiti. Imajte na umu da slušate i uvažite želju bolesnika da ode iz takve socijalne situacije kada poželi. Budite realni, strpljivi i ne požurujte ga u obavljanju svakodnevnih aktivnosti. Pustite oboljele da se bave nekim aktivnostima, na primjer premještanjem stvari, ako one ne ometaju druge ljude. Moguće je da će takve stvari vas živcirati, ali evo, dopustite im to ukoliko baš ne ometaju vašu svakodnevicu. Ono što je jako bitno, da trebate slušati uz uvažavanje, i to smo već znači prethodno spomenuli, koliko je komunikacija bitna i koliko je neverbalna komunikacija bitna. Aktivno slušajte, pokažite da slušate i da razumijete što vam oboljeli želi reći. Napravite kontakt očima, odgovorite na prikladan način i pokažite osobi da je pokušavate razumjeti i čuti. Govorite jasno, mirno, nježno, ali odlučno. Ohrabrite oboljelog da nastavi iznositi svoje mišljenje, iako ga ne razumijete. Pojasnite ono što ste htjeli dobiti od oboljelog i zapravo ohrabrite ga da što više priča o svojim osjećajima ili o onome što je želio reći. Slušajte svoj instinkt. On je obično u većini slučajeva u pravu. Slušajte ušima, očima i srcem. Budite strpljivi i pričekajte odgovor. Ako se bolesnik muči sa odgovorom, u redu je pomoći mu i predložiti neke riječi. Dakle, pratite neverbalne znakove komunikacije, primjereno odgovorite na te neverbalne znakove komunikacije. Uvijek težite čuti značenje i osjećaje koje leže u podlozi izrečenog. Dakle, trebamo se fokusirati na osjećaje i neverbalnu komunikaciju, a ne na činjenice. Ono što je važno, da u komunikaciji i zapravo nekako svojim razmišljanjima o oboljelom odvojimo osobu od bolesti.
Ona nepoželjna ponašanja dio su bolesti, a ne bolesnikove osobnosti. Stavite se u situaciju oboljelog. Da prolazite kroz gubitak memorije, konfuzije, frustracije, anksioznost, strah, sve one negativne emocije, kako biste se vi osjećali? Na kraju krajeva svaka osoba, pa i ona oboljela od demencije, pokušava na najbolji mogući način živjeti svoj život s resursima koji su mu preostali. Što raditi kada su osobe oboljele od demencije teške? Sad ćemo evo koristiti ono što su nam pokazali prijatelji. Nemojte raspravljati, nemojte kritizirati i nemojte ispravljati, jer iz nekakvog verbalnog sukoba s osobom oboljele od Alzheimerove bolesti nikad nećete izaći kao pobjednik. Oni zapravo ne razumiju što vi želite od njih i koji odgovor bi bio primjeren da vam daju. Ne postavljajte pitanja kao što su zar ne razumijete da ćete se ozlijediti ili znate li tko sam ja. Takva pitanja i takav način komunikacije zapravo u osobama oboljele od demencije izazivaju neugodne emocije, frustraciju. Oni ne znaju što želite reći, ne mogu se sjetiti riječi. U tom trenutku onda, kao što smo ranije rekli, možete se sjetiti na početku predavanja, reagiraju agresivno ili bjegom. Znači, ne žele biti u toj socijalnoj situaciji, u ovom slučaju razgovoru. Kada se uznemire, pokušajte promijeniti temu razgovora ili okolinu. Usmjerite im pažnju na nešto drugo. Naprimjer, možete pitati bolesnika da vam u nečemu pomogne ili ga odvedite u šetnju. Važno je zapravo povezati se sa bolesnikom na jednom emocionalnom nivou prije nego što ga pokušate preusmjeriti aktivnost. Pa možete probati reći, vidim da ste tužni, žao mi je što ste uznemireni, možemo li sada otići u šetnju? Dakle, što ne raditi? Nemojte inzistirati na odgovoru na pitanje što se dogodilo. U većini slučajeva osoba oboljela od demencije neće se moći sjetiti pravih riječi da vam objasni što se dogodilo. Što opet znači izaziva neugodne emocije. Također, nemojte biti uporni u nastojanju da situaciju izvedete na čistac. Nemojte, kada vidite da su osobe oboljele od demencije ili bilo koji drugi bolesnici, da su uznemireni, frustrirani, nemojte baš tada željeti obaviti nekakve svakodnevne aktivnosti, kupanje, hranjenje, odlazak u šetnju i slično. Pustite neko vrijeme da bolesnik dođe sebi, da se smiri, da ne bude toliko uznemiren, pa onda obavite tu aktivnost. Dakle, na sljedećem slajdu je sukus ovoga o čemu smo pričali. Znači, to su 10 savjeta za poboljšavanje komunikacije s osobama oboljelima od demencije. Ovaj slajd može služiti i kao neki podsjetnik. Dakle, nastojte održati dobro raspoloženje. Usmjerite pažnju bolesnika, izrecite poruku jasno, postavljajte jednostavna pitanja, slušajte svojim ušima, očima i srcem. Isprekidajte aktivnosti u niz manjih aktivnosti. Kada su teški, preusmjerite im pažnju, pokažite naklonost, pružite sigurnost. Prisjetite se dobrih starih dana. I na kraju, vrlo bitno, sačuvajte smisao za humor. Jer humor potiče pozitivne emocije. Dakle, u svemu ovom bitno je da oboljeli imaju socijalnu podršku. Prva crta bojišnice, ajmo to tako reći, je obitelj, odnosno osobe koje žive sa osobom oboljele od demencije. Razne studije su pokazale da zapravo liječenje koje je orijentirano na obitelj predstavlja napredak u liječenju u odnosu na nekakvo tradicionalno liječenje koje je orijentirano ili na bolest ili na pojedinačnog bolesnika. Taj napredak, odnosno usmjeravanje na sve članove obitelji, znatno utječe na rezultat liječenja i na ishod bolesti. Kronična bolest, kao što je i demencija, utječe na ustaljenu dinamiku obitelji,
Zbog toga je neophodno u proces liječenja uključiti sve članove obitelji. Dakle, odnosi unutar obitelji imaju izniman značaj i utjecaj na svakog člana obitelji, pa tako i na oboljelog člana obitelji, a o kvaliteti tog odnosa ovisi psihički život, pa i tjelesno i duševno zdravlje svakog pojedinca. Dakle, ponavljamo, obitelj i njena unutarnja snaga predstavljaju značajan čimbenik tijekom liječenja bolesnog člana obitelji. Kako obitelj reagira, odnosno članovi? Kod članova obitelji suočenih s bolešću jednog svojeg člana, u početku dominira negacija, slijedi depresivna faza i žalovanje, no onda polako nastupa prihvaćanje, čime se dotadašnji odnosi zamjenjuju odnosima druge kvalitete. Funkcionalna obitelj je u tom smislu fleksibilna i u stanju je prilagoditi svoju dinamiku kako bi pronašla mjesta i za bolest uz istovremeni rad na ciljevima, rutini i ritualima koje je imala i prije pojave te bolesti. U svemu tome, članovima obitelji i drugim osobama koje se nalaze u socijalnoj interakciji zapravo jako pomaže pojam empatije. Kako je biti ptica? Sigurna sam da ste više puta tokom života zamišljali kako je biti netko drugi. Evo, na primjer, možete li zamisliti kako bi to bilo biti ptica? Imati krila, letjeti? Ili kako bi bilo biti neka poznata osoba, na primjer Trump. Evo, sigurno ste više puta i čuli uzrečicu postupaj prema drugima onako kako bi volio da oni postupaju prema tebi. Obzirom da ćemo se sada osvrnuti na pojam empatije, ovdje je ta uzrečica preformulirana. Upostupajte prema drugima onako kako bi oni sami voljeli da se prema njima postupa. Što je to empatija? Empatija se često opisuje zapravo kao prepoznavanje emocija u drugim ljudima, razumijevanje tuđe perspektive i pogleda na svijet. Čuli ste već da li se možemo zamisliti da smo u tuđim cipelama. Kada smo empatični, mi zapravo razmišljamo šire izvan svojih okvira i izvan sebe. No empatija je i više od toga. Ona na neki način može predstavljati i osjećanje tuđe boli, patnje, ali i osjećaja poput sreće i radosti. To će vrlo dobro znati roditelji koji u svojoj djeci prepoznaju ugodne emocije, sreću, radost i sretni su s njima ili kad su tužni, pate i oni. Važnost empatije je dvostruka. Evo, kratko ću se osvrnuti na ove zrcalne neurone, što sam navela u slajdu. Znači, ako naš mozak zamislimo kao neki kompjuter koji upravlja svime, od rada srca i dovoljnih radnji, tada možemo zamisliti ako, na primjer, odlučimo podići čašu sa stola, cijeli niz neurona se mora aktivirati kako bi ta radnja bila izvršena. No ono što je zapravo zanimljivo je da kad samo gledamo da neko podiže čašu sa stola, i u našem mozgu se aktiviraju neuroni koji su potrebni za izvršenje te radnje. Ti neuroni se dakle zovu zrcalni neuroni. Isti taj mehanizam zrcalnih neurona nam zapravo omogućuje da pri susretu sa tuđom patnjom dijelom osjetimo kao i da sami patimo. No zašto bismo zapravo patili s nekim? Evo, zrcalni neuroni i empatija imaju vrlo značajnu ulogu ne samo u životu pojedinca, nego i u cijeloj evoluciji. Zahvaljujući tim zrcalnim neuronima bili smo u stanju ponoviti nešto što smo gledali kako se radi, a to je znači omogućilo i napredak, brži prijenos znanja i nekakvu ekspanziju. S druge strane, isti taj mehanizam nam je donio da gledajući tuđu patnju ili sreću i sami osjetimo dio boli i razvijemo sposobnost da razumijemo kroz što druga osoba prolazi.
Važno je za napomenuti da iako empatija se povezuje sa nekakvim neugodnim emocijama, odnosno sa tugom, empatički možemo reagirati i na ugodne emocije druge osobe. Dakle, empatička sposobnost nam je omogućila i još nam uvijek omogućuje da se povezujemo s drugima. Kao društvenim bićima, kroz veliki dio povijesti, naš izravni opstanak fizički ovisio o drugima i o zajednici, što smo spomenuli i ranije u predavanju. U novije vrijeme, naš fizički opstanak nije toliko ovisan o zajednici i o socijalnim interakcijama, no psihički gledano, povezanost nam je još uvijek jako važna. Zato jer je jedna od osnovnih ljudskih potreba zapravo biti prihvaćen, biti povezan sa drugim ljudima. Što se tiče empatije i sposobnosti empatije, ona djeluje po principu use it or lose it. Što to znači? Dakle, postojanje zrcalnih neurona jest preduvjet za sposobnost empatije, no samo postojanje ne znači nužno i da će se empatija razviti ili održati. Kao i ostali neuroni, ako ih ne koristite, zrcalni neuroni će zakržati. Empatija se najbolje uči od malena, ugledajući se na model, odnosno na značajne odrasle osobe. Pa tako, ako smo okruženi empatičnim ljudima, usvojit ćemo i empatička ponašanja, znači po principu onih zrcalnih neurona, poput mogućnosti da po strani stavimo vlastiti pogled na svijet, te razumijemo kako na stvari gleda druga osoba. Da vrednujemo tuđu perspektivu, da možemo napraviti odmak i da možemo propitkivati i vlastite stavove, da aktivno slušamo, što je vrlo bitno, da se možemo pitati što bi druga osoba u toj situaciji voljela ili trebala napraviti. Osim kroz spomenuto, empatija se razvija i kroz književnost, likovnu i glazbenu umjetnost, socijalizaciju i druženje. Vrlo kratko, empatija može biti kognitivna i afektivna. Kognitivna je empatija sposobnost da pojmemo neku situaciju iz perspektive druge osobe i već oko četvrte godine postajemo svjesni, odnosno sposobni razumjeti da različite osobe o istom događaju mogu imati različita mišljenja. Afektivna se pak empatija opisuje kao afektivni odgovor koji dolazi od razumijevanja i shvaćanja afektivnog stanja druge osobe. Kada na takav način empatiziramo, osjetit ćemo u određenoj mjeri neke od osjećaja koje osjeća i osoba s kojom empatiziramo. Znači, ne samo da ćemo razumjeti zašto se tako osjeća, nego ćemo i osjećati dio onoga što osoba proživljava. Pa evo, ovdje sam vam pripremila kratak test, upitnik emocionalne inteligencije. Znači, vaš zadatak je da iskreno odgovorite na sljedećih 10 pitanja. Odlučite se za odgovor da ili ne. Prvo pitanje, možete li jasno izraziti svoje osjećaje u najjednostavnijoj rečenici? Osjećam. Možete li prepoznati različite osjećaje? Jeste li emotivno neovisni o drugima? Možete li prepoznati zbog čega se osjećate tako kako se osjećate? Možete li uvijek kontrolirati svoje ponašanje? Jeste li sposobni zaboraviti pogreške i ostaviti iza sebe ono za čim žalite? Jeste li zadovoljni svojim postignućima? Iskorištavate li svoje potencijale? Misle li drugi kako imate zapravo visoko mišljenje o sebi? I zadnje 10. pitanje, prihvaćate li sebe takvima kakvi jeste? Evo sada možete zbrojiti odgovore da. Emocionalno inteligentni ljudi će odgovoriti sada na 8 do 10 pitanja. Sad ćemo malo vježbati empatiju. Zadala sam vam dvije situacije, ovo je prva.
A vi probajte, možete na glas izreći ili ako ste pripremili one ranije spomenute papire, zapišite odgovore na pitanja. Dakle, situacija 1 je prestrašeni vozač početnik za upravljačem automobila. Pokušajte pretpostaviti koji osjećaj mu se tu javio. Znači, i što i koga je izazvao taj osjećaj. Zatim pokušajte pretpostaviti kontekst, odnosno vrijeme i mjesto događaja. U kojem se dijelu tijela taj osjećaj najviše osjeća. Dakle, da li u glavi, da li u ramenima, da li u trbuhu. Kako se ponašao taj prestrašeni vozač? I pokušajte pretpostaviti da li se moglo reagirati na drugačiji način. Dakle, vi ćete na kraju predavanja kroz nekoliko dana dobiti ove materijale, pa ćete moći i doma sami vježbati. Situacija 2. Zadivljeni planinar promatra krajolik nakon što se popeo na vrh planine. Možete li pretpostaviti koji osjećaj ga je preplavio? Kontekst u kojem se to dogodilo? U kojem dijelu tijela se taj osjećaj najviše osjeća? Kako se zadivljeni planinar ponašao? I da li je mogao reagirati na nekakav drugačiji način? Sigurna sam da ste primijetili da u situaciji 1 se radilo o, recimo, negativnom osjećaju, dok se u situaciji 2 radilo o pozitivnom osjećaju. Može li empatije biti previše? Može. Empatička hiperpobuđenost je termin koji se koristi kako bi opisali ono što zapravo mali broj pojedinaca doživljava pri empatiziranju s nekim. Možda se prepoznajete i ovdje. Neki ljudi nakon što čuju nekakvu potresnu priču zapravo se mogu osjećati toliko preplavljeni emocijama da to nisu u stanju podnijeti. Evo, ovoj sad recentnoj prošlosti Hrvatske desili su se nekakvi jako stresni i neugodni događaji. I sada se na televiziji vrte razne reklame o potresima u Petrinji, što odmah kod empatičkih ljudi, oni koji imaju sposobnost empatije, izazivaju neugodne emocije. Takva se situacija može javiti i kod stručnjaka različitih pomagačkih profesija, na primjer liječnika koji rade s terminalnom bolesnom djecom i slično. Također može se javiti i kod njegovatelja, odnosno osobama koje žive ili njeguju osobe oboljele od demencije. Kao posljedica dugotrajnog empatičkog preopterećenja može se javiti burnout efekt, odnosno sindrom sagorijevanja. Vjerujem da ste već čuli za taj sindrom. Taj sindrom se zapravo može opisati kao stanje koje nastaje kao posljedica teškog stresa i visokih očekivanja kod osoba koje rade u takozvanim pomagačkim profesijama. A dalje može se desiti i kod osoba koji su pod dugotrajnim stresom na poslu. Neke od simptoma burnout sindroma uključuju osjećaj iscrpljenosti, sniženo raspoloženje i smanjena učinkovitost. Kako biste spriječili burnout zbog empatičkog preopterećenja, trebate postaviti granice prije nego dosegnete svoj limit. Odnosno, prvo sebi stavite masku za kisik kako biste mogli drugima pomoći da stave svoju. Demencija utječe na mnoge aspekte života oboljele osobe, kao i osoba koje ju okružuju, a posebice onih koji ih iz dana u dan njeguju. Studije su zapravo pokazale da je raspon potencijalnih izvora socijalne podrške jedan od najznačajnijih medijatora stresa i uspješnijih suočavanja s Alzheimerovom bolesti. Dostupnost socijalne podrške i za bolesnika i za njegovatelja
Pomaže kod prilagodbe na bolest, dok njena odsutnost dovodi do pogoršanja ishoda skrbi. Takvi njegovatelji se mogu osjećati depresivno i biti pod pojačanim stresom. Oblik socijalne podrške, ovdje se misli na njegovatelje, ovisi svakako i o stadiju bolesti. Nekakva instrumentalna, odnosno praktična podrška će biti iznimno značajna u akutnoj fazi bolesti, kada su kapaciteti oboljele osobe ograničeni u izvršavanju svakodnevnih aktivnosti. Emocionalna podrška je potrebna i bolesniku i njegovatelju u svim fazama bolesti, dok socijalna podrška, ponavljamo, doprinosi dobrobiti primatelja kako neposredno, tako i posredno, djelujući kao činitelj zaštite od akutnog i kroničnog stresa. Takva socijalna podrška zapravo označava dostupne resurse u socijalnoj okolini koji pridonose dobrobiti njegovatelja i pomažu mu u obnašanju njegove uloge. Što bi moglo pomoći njegovateljima? Svakako edukacija. Znanje o procesu bolesti demencije utječe na bolje donošenje odluka i nižu razinu depresije kod njegovatelja. Morate naći vremena za sebe. Ukoliko osoba oboljela nije u stanju biti sama ni kratko vrijeme, probajte dogovoriti s nekim bliskim, s nekim drugim članom obitelji da bude s njom to vrijeme. Povežite se sa drugima sličnog iskustva. Dakle, možete se povezati s nekim članom obitelji koji u svojoj obitelji ima nekog oboljelog od demencije. Javite, sad imamo i društvene mreže. Evo, postoji i udruga za Alzheimerovu bolest, razne druge udruge i slično. Istražite i druge mogućnosti. Ukoliko živite u nekoj sredini gdje su organizirane aktivnosti za starije osobe, možda čak i za osobe posebice oboljele od demencije, vodite bolesnika da se druži, da se socijalizira, istovremeno vi ćete imati nešto malo vremena iza sebe. Ukoliko se ne možete brinuti o oboljelom, potražite i mogućnost smještaja za oboljelog. I na kraju, svakako podržavam da ukoliko osjetite stres ili da vam je to previše, potražite pomoć i stručnjaka. U svemu ovome bitna je motivacija, koju ćemo kratko spomenuti. Ona je zapravo sve što nas pokreće prema nekom cilju i što uvjetuje neko usmjereno djelovanje. To je zapravo psihički proces zadovoljavanja potreba. Motivacijski ciklus djeluje tako da imamo motiv koji moramo zadovoljiti i imamo aktivnost, znači ponašanje, koje je svojevrsni instrument koji nas dovodi do cilja. Nekakav primjer iz svakodnevnog života je da kad smo gladni imamo motiv za hranom, instrumentalno ponašanje bi bilo odlazak do hladnjaka. Ovo ste više puta tokom života vidjeli, čuli. Ali sam stavila Maslovljevu hijerarhiju potreba da bi jasno vidjeli da su socijalne potrebe, znači bliskost, nježnost, intimnost, obiteljski, socijalni odnosi, vrlo bitni i da se nalaze visoko u ovoj piramidi. Vrste motivacije. Dakle, postoji intrinzična motivacija i ekstrinzična motivacija. Intrinzična motivacija se odnosi na sve ono što nas iznutra navodi na aktivnost, dok se ekstrinzična motivacija odnosi na sve ono što nas izvana navodi na aktivnost. Znači, ekstrinzična motivacija, zapravo nešto radimo da bi udovoljili drugima ili za neku nagradu, dok intrinzičnu motivaciju nešto radimo jer smo iznutra pobuđeni. Kad smo pobuđeni intrinzičnom motivacijom, zapravo duže ustrajemo u toj aktivnosti i uspješniji smo. Vrlo bitan ovdje je motiv za društvenom prihvaćenosti. Kroz cijelo predavanje zapravo se naglašavaju te socijalne sposobnosti i nekako komunikacijske sposobnosti, motivacija za društvenom prihvaćenosti, jer je to vrlo bitan dio svačijeg života.
Motiv za društvenom prihvaćenosti je zapravo trajna spremnost za toplinu, bliske komunikativne odnose s drugima, pa pojedinci koji imaju visoku potrebu za intimnošću više vremena ne misle o svojim odnosima s drugim pojedincima, izjavljuju, odnosno navode više ugodnih emocija kad su u društvu drugih pojedinaca, smiju se, šale, imaju više kontakta očima i češće započinju razgovore, odnosno češće ulaze u nekakve socijalne interakcije. Sve ovo zapravo nam pokazuje kako oni koji imaju visoko razvijenu tu socijalnu sposobnost, zapravo kod njih se i više javljaju ugodne emocije. Naravno, postoje spolne razlike. Žene u prosjeku imaju veću potrebu za intimnošću. Kako se motivirati u odnosu na oboljelog člana obitelji? Ponovo educirajte se. Ovakav projekt, ovakva predavanja zapravo jako puno znače. Pretpostavljam da jako puno znače jer mogu donijeti konkretna rješenja nekih problema. Demotivacija može proizlaziti iz neznanja. Demencija je progresivna bolest. Ukoliko se desi da bolesnik u jednom trenutku nešto može napraviti, već drugi dan ili treći dan ne može to napraviti, dakle to nije iz nekog prkosa inata, niste vi ništa krivo napravili, ona je takva bolest. Demencija je progresivna bolest. Možete voditi dnevnik, na primjer tri stvari koje su vas u tom danu razveselile, učinile ponosnim. Nagradite sebe i blisku osobu čak i za manja postignuća. Recimo, ukoliko radite brain gym sa bolesnikom, vježbate neke vježbe koje se odnose na kognitivne sposobnosti i uspješno ih izvedete i vi i bolesnik, odnosno bolesnik u suradnji s vama, nagradite se, odite u šetnju, nagradite se omiljenom slasticom. Bilo kako. Nađite vremena za sebe i nekakav svoj ispušni ventil. Uvijek je dobro imati tjelesnu aktivnost. Znamo da tjelesna aktivnost zapravo potiče hormone sreće. Bićete zadovoljni, ne mora to sad biti neka teška fizička aktivnost. Može biti lagana šetnja, malo da se odmaknete od situacije u kojoj jeste. Svako toliko prelistajte stare albume i prisjetite se dobrih trenutaka. Osoba oboljela od demencije možda sad je takva zbog svoje bolesti, ali sigurna sam da ste imali pozitivnih, lijepih trenutaka u prošlosti i lijepo je da se svako toliko sjetite tih trenutaka. Evo, nadam se da ste u predavanju izvukli nešto korisno za sebe, da ste dobili neke alate koji će vam pomoći u komuniciranju sa osobom oboljelom od demencije. Ja sam za kraj stavila još jedan filmić u kojem zapravo gospođa govori o svojem iskustvu života sa osobom oboljelom od demencije. Zahvaljujem vam na pažnji. Evo, želim vam ugodan ostatak dana. Moj suprug je 2000. Sam ja vidjela da se događaju neke, ali to su bile benigne stvari, zaboravljaju ključeve, stalno je tražio ključeve, dokumente, ali to nisam ja uopće ozbiljno shvatila, ni na kraj pameti da bi to neka bolest bila. Prvo su to bile ovako male stvari koje su se događale, na primjer, još se jedan puta vratio doma pa nije mogao naći neki dućan u kojem je kupovao puno puta i bio otišao u dućan pa je donio sve krive stvari što sam mu ja rekla da donese. I tako, malo po malo se to zgušnjavalo do jednog trenutka dok nije pao po stepenicama. Pao je i sav se razbio, završio u bolnici i iza toga sam ga opet odvela jer mi je bilo čudno da on koji je sportaš padne po stepenicama, posebno naravno sad kad znamo o toj bolesti, oni ne vide dubinu, gazište stepenice. I na kraju mi je rekla doktorica, gledajte, dok su svi nalazi u redu, a problem postoji, onda vam je to Alzheimer. Kad sam saznala tu dijagnozu, rekla djeco, ja moram promijeniti život i posvetiti se tati jer on će malo po malo biti bespomoćan. I stvarno, mislim, on se više nije znao ni obući, ja sam ga oblačila.
Nije se mogao brijati, prati, vršiti nikakve samostalne radnje. Prvih 6-7 godina on zapravo dobro funkcionirao, mi smo se šetali, išli van, ali svakim danom sam primjećivala da svaka funkcija se malo gasi sve više i više, jedna od tih životnih funkcija. I na kraju zadnjih možda 3-4 godine, to je postalo već vrlo teško, on nije povukao se potpuno u sebe, on više nije znao naravno ni ko je on, ni ko smo mi, ni gdje se nalazi, više nismo mogli ići na more, on bi se utopio u pola metra vode, a bio sportaš i fantastično plivao, na kraju nije znao niti plivati, niti nije prepoznavao ljude, jer prvo što se dogodi u toj bolesti je da se izgubi kratkotrajno pamćenje i logičko razmišljanje. Znači, oni logički ne mogu povezivati stvari. Mislim da bi ljudi kad saznaju dijagnozu trebali doći kod nas, da se nauče kako se s takvim bolesnikom postupa. Udruga mi je prvi puta rekla što će se događati tijekom bolesti koja je trajala 13 godina. Oni zapravo umiru puno prije fizičkog nestanka iz života, jer to više nisu iste osobe.